Lijep pozdrav svima i dobrodošli na moj kanal. Danas smo pripremali sutljaš ili kako ga modino nazivaju riža na mlijeku. Pripremite šoljicu i po riži koju ćete prethodno oprati. Zatim dodajemo i 2 šoljice šećera. Radi se o šoljicama ove veličine, odnosno o šoljicama za kafu. Sve dobro izmiješamo. Zatim dodajemo 1,5 litara domaćeg kravljeg mlijeka. Potom sve to zajedno dobro promiješamo. Zatim naš sutljaš stavljamo na najjaču temperaturu. Kod mene je to na 6. Na najjačoj temperaturi se kuha oko pola sata. Zatim kada sam primijetila da se stvaraju mjehurići, ponovo sam dobro promiješala sutljaš. Nakon toga sam smanjila temperaturu na srednju, tačnije na 3 i ostavila da se kuha tako još 3,5 sata. Nakon toga sam isključila peć i ostavila sam sutljaš da prenoći na sobnoj temperaturi. Ovako je sutljaš izgledao nakon što sam isključila peć. A pogledajte sada kako je izgledao nakon što je prenoćio na sobnoj temperaturi. Dobio je tu pravu, lijepu, zlatno-žutu boju. To bi bilo to. Hvala vam na gledanju. Ako vam se ovaj video svidio, ostavite mi like i podijelite ga sa prijateljima i naravno isprobajte ovaj recept. A za još sličnog sadržaja pretplatite se na moj kanal. Hvala!